Izvanraspravno vijeće Zagrebačkog županijskog suda odobrilo je izručenje Josipa Perkovića Njemačkoj, gdje je osumnjičen zbog sudjelovanja u ubojstvu hrvatskog političkog emigranta Stjepana Đurekovića. Perkovićev odvjetnik najavio je žalbu na tu odluku. Vrhovni sud pravomoćnu odluku mora donijeti 3 dana nakon što prime žalbu na odluku izvanraspravnog vijeća. Županijski sud u Zagrebu zaključio je da bivši čelnik jugoslovenske, a kasnije hrvatske tajne službe Josip Perković treba biti izručen Njemačkoj, koja ga tereti za ubistvo hrvatskog političkog emigranta Stjepana Đurekovića 1983. godine u Minhenu. Perković se protivi izručenju jer smatra da pred njemačkim sudom ne bi imao fer suđenje. Odluka naravno nije pravomoćna, stranke imaju pravo žalbe Vrhovnom sudu u roku od 3 dana nakon primitka pisanog otpravka odluke. Smatramo da je zakon na našoj strani, da je nastupila zastara, da je zastara apsolutna zapreka za izručenje. Nobilo je već ranije najavio da će njegov branjenik, kako ga izruče, progovoriti o svemu što zna. Ako Vrhovni sud odobri odluku Županijskog suda, Perković bi mogao biti izručen Njemačkoj već u februaru. Ako ova odluka bude potvrđena od strane Vrhovnog suda, mi zasigurno idemo na Ustavni sud. Perković od početka odbacuje njemačke optužbe da je povezan s Đurekovićevim ubistvom, kao i njegov nekadašnji šef u Jugoslovenskoj službi državne sigurnosti Zdravko Mustač, o čijem će izručenju sutra odlučivati sud u Velikoj Gorici. Gost Dnevnika je kolega novinar Željko Peratović, kojeg uključujemo Skype-om uživo iz Ciriha. Dobro večer, čujemo li se? Dobro večer, čujemo se, pozdrav vama i gledateljima BH1 televizije. Vjerujete li da će bivši šef jugoslavenske, ali i hrvatske tajne službe Josip Perković u slučaju izručenja progovoriti o svemu što zna i kome bi to moglo najviše naštetiti? Sud u Minhenu ne zanima ništa drugo osim tog ubojstva. On može jedino teretiti tamo svog tadašnjeg pretpostavljenog Zdravka Mustača, jer on je bio šef drugog odjela za emigraciju Perkovića. Mustač je bio šef republičke udbe. Ovi drugi akteri su pokojni, koji su bili iznad njega. Dakle, ali opasnost postoji u tome i prijetnja njegovog koju širi preko odvjetnika se tiče onih ljudi koji su dalje moćni, o čijim on kriminalu iz tog vremena i kriminalu iz vremena rata zna dosta mnogo. On želi upozoriti da bi mogao progovoriti za njemačke medije ili za njemačku tajnu službu o njima i da oni učine danas sve što mogu da ga zaštite. Koliko je ovaj slučaj, evo da tako kažemo, izazovi za hrvatsko pravosuđe? Znaju li suci nešto više o ulozi Perkovića nego što se govori? Pa naravno da je veliki izazov za hrvatsko pravosuđe, jer Hrvatska je jedva prošla poglavlje 23 koje je bilo ključno za ulazak u Europsku uniju. Nama su progledali kroz prste. Sada su mnogi suci uplašeni da bismo mogli dobiti stanoviti monitoring kakav imaju, nešto slično kakav imaju Bugarska i Rumunjska. Tako da više o izboru sudaca, njihovom reizboru ne bi utjecala izvršna i zakonodavna vlast, nego bi imala utjecaj i Europska unija. Ja mislim da tu postoji sklonost sudaca da se udovolji o europskom uhidbenom nalogu. A naravno da oni znaju tko je Perković, jer on je bio alfa i omega prošlog sustava i ovoga dana zadnjih 20 godina. Slažete li se vi sa ocjenom da je Perković bio za bivšega hrvatskog predsjednika Franju Tuđmana i HDZ od iznimne važnosti, te da bi razvoj događaja i 20 godina hrvatske samostalnosti bili drugačiji? Slažem se s tim da je on uvijek sjedio na 2-3 stolice. On je istovremeno ulažući, hrvatska udba je ulagala u njega, ali istovremeno je on održavao kontakte naravno i sa srpskom udbom. Oni su se naprosto prije raspada Jugoslavije već dogovorili o podjeli, zato je Mustač sjedio cijelo vrijeme i u Beogradu do 1991. I onda se poslije vratio u Zagreb. Puno je uložio u Tuđmana, dao mu je putovnicu, osigurao je da svi oni takozvani ustaški emigranti, a zapravo uglavnom udbini suradnici, jer pravi ustaški emigranti su već bili mrtvi, dođu u Hrvatsku, iako su bili pod službeno zabranom ulaska u zemlju. On im je osiguravao putovnice. Tuđman ga je zato postavio na mjesto koje je bilo najodgovornije u ratu, na mjesto šefa, pomoćnika ministra Šuška za
sigurnost, dakle za vojnu policiju, za specijalne vojne jedinice i za vojnu tajnu službu. I on je s tog mjesta imao nadležnost nad logorima koji su otvarani sabirnim u Hrvatskoj kao Kerestinec, kao Lora, nad događajima koji su bili u Bosni i Hercegovini. On je kadrovirao ljude koji su bili šefovi HVO-a, kao recimo Bruno Stojić, bivši udbaš u Sarajevu, kao Valentin Ćorić, koji je postao šef vojne policije u HVO-u. Dakle, može se on na neki način dovesti, ne na neki način, nego ako ste rekli, dakle, sudjelovao je djelimično u ratu u Bosni i Hercegovini, je li tako? Tako, sudjelovao je u dobroj mjeri u ratu u Bosni i Hercegovini. Njegovi ljudi su bili recimo i u Derventi. Njegovi ljudi se terete i za zločine koje su počinile hrvatske jedinice nad Srbima u Derventi 1992. godine. Naravno, ali pošto je on bio na tako visokoj funkciji i pošto je bio spretan obavještajac i surađivao i sa drugim stranim tajnim službama, do sad njega nikad niko nije kačio ni prozivao za bilo kakvu odgovornost. A on je zapravo bio na mjestu kakvom je bio Aca Vasiljević u Srbiji. Jesu li državne službe, evo po vašem mišljenju, kreirale budućnosti, je li netko operativno radio na tomu da služba preživi, da ljudi prežive i budu uklopljeni evo u novi sustav? A jesu, naravno, pa tako i Alija Deli Mustafić, koji je poznat iz BiH, a bio je prije, isto je ostao u službi. Oni su se pobrinuli za to, recimo da u Rumunjskoj je bio drugačiji slučaj. U Rumunjskoj, pošto nije na taj način bila više nacionalna zemlja i pošto je bila naravno stvarno surova diktatura, oni su naprosto, kad su vidjeli da je narod poludio, da nema više strpljenja, par Čaušesku pobili i riješili problem. Narod je doživio neku vrstu katarze, a oni su se svi proglasili nacionalistima, osnovali nacionalističke stranke. U Bugarskoj je nešto slično bilo, službe su tamo osnovale nacionalističke stranke koje sada onda progone Makedonce, Turke i tako dalje, drže organizirani kriminal. Kod nas je to bilo puno krvavije. Zato imate, oprostite, samo da vam do kraja završim, zato imate situaciju da isti ti ljudi, dakle, i za vrijeme rata surađuju u ime političara, ne znači da su oni vladali političarima, oni su si našli naprosto nove gazde, razumijete? I oni surađuju međusobno i za vrijeme rata, dakle Hrvati sa Srbima švercaju oružje, istovremeno Hrvati pomažu Bošnjacima isto u uvozu oružja. I mislim, a da o organiziranom kriminalu i ne govorimo, da se srpski kriminalci koji su ubili Đinđića nalaze u Hrvatskoj 5 godina da niko za njih ne zna, a ti se nisu znali kretati ni po Beogradu, a kamoli po Zagrebu. Hvala vam najljepša na uključenju Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vama i drugi put.